Program Radija Bir, govorimo o vanrednim okolnostima u svijetu u jeku pandemije koronavirusa. Ove vanredne okolnosti su paralizovale funkcionisanje svijeta kakvog poznajemo. Koliko je to uticalo na život muslimana i aktivnosti omladine u Zagrebu, ovog jutra razgovaramo sa predsjednikom Omladinskog kluba muslimana Zagreb, Imranom Srebrenikovićem, kojem želim dobrodošlicu u naš program. Esalamu alejkum. Alejkum selam. Prije svega, maksu selam vama te vašim slušateljima u našoj Bosni i Hercegovini te diljem svijeta. Evo, nadam se da vas zatičem u dobrom raspoloženju, naravno još boljem zdravlju i želimo čuti kako muslimani, kako omladina u Zagrebu provodi ove dane u, kako rekoh, jeku pandemije koronavirusa. Pa ovako, mjesec mart, nažalost, mi u Zagrebu sigurno ćemo pamtiti, osim ove globalne pandemije koja je zadesila cijeli svijet, nas je stigla još jedna Allahova opomena, a to je najjači potres zabilježen u Zagrebu u zadnjih 140 godina. Stotine ljudi su ostale bez domova, materijalna šteta je u milionima eura. Nažalost, ni naša džamija nije prošla netaknuto. Također je doživjela materijalnu štetu, ali hvala Bogu statika nije narušena. Zgrada Mešihata Islamske zajednice koja se nalazi u centru grada u Tomašićevoj ulici je također oštećena, ali nadamo se da ćemo, ako Bog da, što prije sanirati sve navedene objekte. A što se tiče aktivnosti u Islamskom centru, one se provode po napucima stručnog stožera i epidemiologa, što znači da nema većih okupljanja, tako da džume se ne održavaju, ali druge aktivnosti su svedene na minimum. Koje su to aktivnosti? Pa ovako, aktivnosti što se tiče, na primjer, omladine, stavili smo se na raspolaganju Medžlisa da pomažemo starijim osobama kojima je to potrebno. Svakodnevno preko društvenih mreža kontaktiramo i nekako se nadamo da uz Allahovu pomoć ćemo u što skorije vrijeme moći organizirati svoje aktivnosti i druženja, kao što je kviz znanja koji je bio vrlo posjećen i održava se u kontinuitetu već 3. godinu, i niz drugih aktivnosti, pogotovo u vrijeme Ramazana koje se održavaju. Isto tako vjeroučitelji s polaznicima islamskog vjeronauka održavaju online nastavu. Mirza Efendija Mešić također održava predavanja za džematlije preko live prijenosa na Facebooku. Mirsad Efendija Kreštić umjesto predavanja svoje aktivnosti je omogućio preko društvenih mreža, ali naravno i drugi imami i mualime svojim znanjem i vjerom podsjeću ne samo muslimane nego i druge da se ova izvanredna situacija koja nas je snašla što lakše prevaziđe. Nadam se, ako Bog da će ova situacija što prije biti i što bezbolnije prevaziđena. Kazali ste da su vaše aktivnosti svedene na minimum, da pomažete stare, da imate neke aktivnosti putem društvenih mreža. Kako ove teške dane iskušenja provode starije džematlije u vašem medžlisu? Pa ono što je i preporuka zdravstvene organizacije, ono što i mi isto dajemo uputu da se ostane kući i da se smanji cjelokupan taj neki socijalni kontakt, jer najbitnije je opet i zdravlje, a ove sve ostale stvari, ako Bog da, nakon što ovo sve prođe ćemo nastaviti, tako da nam je to nekako primarno. Nadam se, širiti poruku. Tako je, nadam se i vjerujem da nije baš sve tako crno kako nam statistike govore. Vjerujem da u aktivnostima omladine u Zagrebu ima i još pozitivnih stvari. Naravno. Nekako se trudimo da što više i okupiramo nekim i člancima, pošto smo dosta aktivni na tim društvenim mrežama, kao što sam rekao, i tako da okupiramo omladinu i da pokušavamo gledati te stvari nekako pozitivnije.
Djelujete prema uputstvima štaba, odnosno stožera, kriznog stožera u Zagrebu. Evo možda za kraj poruka svim slušaocima u Zagrebu kada je u pitanju trenutna situacija i ove vanredne okolnosti u kojima se nalazimo. Pa ja bih dao čak poruku za sve vaše slušatelje, nebitno gdje se trenutno nalaze, a to je da molimo stvoritelja da ovo što nas je snašlo, nas kao čovječanstvo, uz njegovu milost će što prije proći, s nadom da će svjetski moćnici shvatiti kako smo svi Božji robovi i da smo jako mali i da ni moć, ni novac, ni bogatstvo ne igraju nikakvu ulogu u spašavanju života, jedino je u njegovim rukama i ovaj i onaj svijet. A što se tiče svjetske pandemije, to je po mom mišljenju gospodarova opomena i nadam se da će svijet nakon što pobjedi nevidljivog neprijatelja biti humaniji. I volio bi završiti uz hadis poslanika Muhameda sallahu alejhi ve sellem, jer tko je bolji učitelj od njega. Ono što je nas našlo nije nas moglo mimo ići, a ono što nas je mimo išlo nije nas moglo snaći. Tako je. Hvala vam puno na uključenju u program Radija Bir. Evo, kako ste kazali, nadamo se da će, ako Bog da, inšallah, nakon ovog iskušenja svijet biti bolje mjesto za sve ljude. Ako Bog da. Cijenjeni slušalci, moj sagovornik ovog jutra bio je predsjednik Omladinskog kluba muslimana Zagreb Imran Srebreniković, sa kojim smo razgovarali o životu i aktivnostima muslimana i muslimanske omladine u Zagrebu. Ostanite uz